Pucat će poslije. Slušaj, Nikola. Sad sam se naježila. Si vidio Nikača? Di Marija? Tu je negdje pod. Marija tu pod. Plješćim, Nikač. Plješćim, Nikač, plješćim. Plješći, Vojsci, plješći. Onda će ti oni mahnut. Ajde. Ajde, gdje su tvoje rukice? Jel dobro sad? Vježbe. Lijeva. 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 Ne kaže se lijeva nego desna. Lijeva je bila u JNA. Lijeva. Koji se zvezaju. Šprve. Gdje su moji specijalci? Nemoj nigdje. Zašto stoji samo četvorica? Vidiš? Ljudi se. Vidi kako se Vruće mu je. Alkari. A Ljutvić, neobično ovako šetat, jel tako? Nešto mu nije, gleda, trga mu se sve vrijeme. Vidi konja, vidi koliko je. Plješći, Nikola! Vruće je. Isuse, kako ovo... I oni su već iscrpljeni cijeli dan. Na suncu. A vidi ovi još, vidi lijepi konja, gledaj. Kako su lijepi, vidi. Šareni. A vidi ovi pet slivi. A i vlak umorno na ovom. A i topovi, isto i vruće. Još Nije pokrenemo. baš njima. A nervoze su jako. A vidi ovi. I ovi su isto. A oni su one konjice, a ove pišadija. Vidi kako hodaju, gle. Vidi. Šta je ovo? A što je ovo? Što je ovo makedonsko nešto? A ne, ovo su neki kraljevi, neki čekaj. Vidi kako ima sve. Ovi su lijepi, vidi ih. Ovo je frankopanska garda. Ovi su Ona je uredni. prije toga bila ko zna koja. Ovo je... Šta piše? Varaždin. Vidi kako su lijepi dečki, lijepo obučeni, jel da? Vidi ovog stava. A vidi ovi, gle. Vidi. Vidi.
Umorili su se. Koji je latana noć. Koji je stara muška mačevalačka igra koju odražava vojnički domoljubi u Hrvata. Posljednja povijesna potreba Republike Zrinska Rade i Čakovca. Ona čuva tradiciju i promiče povijesnu kulturu, vojničku ostavštinu hrvatske plemičke obitelji Zrinske, koje je u Čakovcu dogovorilo u 16. i 17. stoljeću. Evo ide i ženska vojska. Garda. Ono što su čuvali toga. Za povijesni postroj, kadetova zovina naša postroj kadeta koji će Vidite kako su obučeni. Princeze, vidi. Marija, evo princeze, vidi. pripadnik oružanih snaga od 2003. godine. Od 2014. godine sveučilište u Zagrebu u suradnji s Hrvatskim vojnim učilištem pokrenulo je preddiplomske studijske programe vojno vođenje upravljanja i vojno inženjerstvo koji su ciljano namijenjeni za obrazovanje budućih časnika. Ne mogu više trasiti na slike. Tete, vidi kako su lijepe, da. I ovi su lijepi. Marija. Sljedeći na redu su pješački postroji Hrvatske kopnene vojske. Čikaga se odjuje za pripadnik prve generacije vojne gardijske motorizirane brigade. Na čelu postaje zapovjednik vojne vojnik Zdenko Fiala. Evo, to je vojska. Vidi, znaš, vidi. Ovi su mladi. Tamo vrati. Marija, rekao sam samo drži kameru. Da. Evo sad, drugi dolaze. Svi ga po puške imaju, gledaj. Vidi, imaju puške. Puške drži u ruke. Snimaj. Zelo lijepo mogu. Ti maš. Njima će biti drago da će biti oni mogli. Svoju miru i tišenje, nemoj nikako vrati fokus. Puške, svi nosi puške. Da. Dječje su skoro. Da, još. Vidiš i ovi puške imaju, gledaj. Vidi kako drže puške. Ovi nema, oni nosi zastavu. Ovi imaju. Ali ima puno to je kad budeš veliki, da. To sam ti rekla da se spustiš lijepo dole. Dobili su ganjs nove puške. Da, pa to sam primijetila već na slikama od Dinka Ilića. Kako ne vidiš? Onda se popne. Dobro, popne. Ti je malo pridrž da ne padaju, Sara. Ti je sad ukolno pritisno. Dobro ga bude podrži se lijepo sam. I ona Nikola. Ona dva nosu zastavu. Ovi isto ništa ne pjevaju. Hoće biti teško. Nije kiša, to je Sad ću zastava. poslije pešadije, Marija, šta ću? Spusti se dole.
radi, a onda ide oklopno. Ovo je dobro. Ima tejka dosta. Ima puno tejka. Vidiš nekoć? Češ ti ići s njima? Da se pokaže kako se. Eno helikopter tamo stižu. Kruža okolo. Tamo Kada dođe onda Sad će doći u zrak, sad će. kruža se. proći avioni. Gore visoko će biti avioni. Da, i helikopter se će doći. Da, pa niti nije tu sad vrištilo. A ti to ne voliš? Mi čekamo da dođe helikopter. Vam tu daleko je. Dođi, niko te čeka. Silti. Nije vojna policija će doći. Oni su poslali. Vidi ovi kako su lice namazali da se ne prepoznaju. Vidi. Vidi kako su lice namazali kremom. Specijalci. Vidi. To su Marija specijalci. Evo vojna policija. Vidi. Vidi, ovi bogati imaju i pištolj i pušku. Nakon 20 godina vrijeme. Puno ima, da. Evo tih Marija, gledaj. Pa gledaj njih uživo, što će na kameri gledati. Gledaj kako da se gleda. Njih možeš sad vidiš gledati. Jesu ti ovi lijepi? Policija, Nije policija. od najvećeg do najmanjeg su ih poredali, najmanji dole. Je žensko čeljak stavili. Mislim su ih stali poredali. Jesu trebali prve Pa da. Ovo je vojna policija vojske. To su oni. Vidiš, pišemo na rukavu VP. Što je ono bilo? Koji to? Bacite. To je žir. To su žirevi. Nemoj Nikola. Gledaj, šta tu? Pomagaj se da deda vidi ove svoje. Stani ti iza Nikola. To je dedini. To su vidovi ratni. To su dedini radnici. Digni se. Da deda može stati. Možeš se približiti? Neću. Ajde Marija, stani nazad. Može se pomagati.
Ima i pasta. On može proći kroz... Sjeni gore. Čuš ni gore. Ovo su još opasnije nego vojska. Treba pita Harija di je on. Helikoptera. Mislim da još ćeš zapet tu unutra, alo? Pa može ući i izaći. Pa da. Ima lijepo. Ovaj GSS, a? Da. Šta to piče? Znači... Ja vam vidi žena. Što ti voliš? Ove u crvenom, ne? Žmigaju svjetlo. Prosti, jeste li možda neko prelazi? Vidi, oni gase požare, vidi, ovi avioni. Ne, ovo sve je tako. Oni gase požare, vidi. Kad gori vatra u šumu, onda ovi gase, vidi. Vidi, što su tu ljudi? Evo još, vidi, ovi su bliže kao. Vidi, vidi kako su djeti, vidi. Bravo, aha. Trebamo spustiti ova stabla onda, da svi vidimo. Imaj točku sad, imaj točku sad. Imajte svoje. Sretan putnik. Bravo, sjećaš ti avioni. Bravo. Kako je? Vidi, vidi. Bila Oluje, našla se. Gledaj Nikola, dođi. Gledaj šta rade. Gledaj što rade. Neće tamo čekati. Ne prste usta. Što baka krvi? Ne. Da. Ovo čekamo da je dođu van. Čekamo da dođu van. Vidiš? Sa zastavom, njih 5-6. Eto, gledaj auto. Daj, gluposti, ko će se gledati? Ko je bježe tako? Evo, vidi auto. Auto, vidi. Joj, vidi da se zamasiraju. Maši, Nikola. Oni tebe gledaju. Oni ne mogu ni snimiti. Šta je ovo?
drveta baš i njega. Kamere imaju ovu stranu. Da, ne, gospod. A tebi kako se Sada prođe ovo stave, uvijek mi vidimo. Ah, ne znam ja nešto. Znaš šta je ovo? Super je bilo. Ne
zlatno. Nije to i traženo.
prolazi cestu, gotovo. Ajde, Gdje da snimim?